Kod opremanja malih prostora izbor namještaja izuzetno je važan kako interijer ne bi izgledao prenatrpano. Za to su nam idealni multifunkcionalni komadi namještaja koji u sebi kriju više od jedne funkcije, ne zauzimaju puno prostora i uz lako i intuitivno korištenje možemo naš prostor iskoristiti na više od jednog načina. Takav je namještaj posebno pogodan za dječje sobe, jer upravo se taj dio doma treba najčešće preoblikovati. Ovdje je jedan primjer multifunkcionalnog kreveta koji prema potrebi može postati trosjed. Kad mališanima ili malo većim klincima dolaze prijatelji, tu se skriva još jedan ležaj. I uz sve te skrivene dijelove još ima dovoljno mjesta za spremanje stvari. Odlike takvog komada namještaja su kvalitetna izrada, izdržljivost, intuitivno korištenje i primarno lako održavanje. Spremanje stvari u dječjim je sobama vrlo važno. Zato ovaj krevet u dnu ima veliku ladicu, pogodnu za spremanje velikih komada krevetnine poput deka i popluna. Uz to, tri manje ladice dobro će doći za spremanje igračaka, knjiga ili omiljenog magazina. Skriveni talent ovog kreveta je upravo to što u donju ladicu uvijek možemo koristiti kao dodatni ležaj. Samo ubacite madrac i problem je riješen. Pogodnost je to što ujutro kad se vaši klinci dignu, samo zatvorite ladicu i imate dodatni prostor za igru. A ako je dječji prostor toliko minimalan da nema mjesta za dodatan ležaj, uvijek će dobro doći da se postojeći ležaj može koristiti za više namjena. Idealan primjer za to je naš krevet koji u svoju primarnu funkciju ležaja može koristiti se i kao prostor za sjedenje, dok ispod imamo dovoljan prostor police ili ladice gdje možete spremiti apsolutno vaše najdraže sitnice. U svakom slučaju vrijedi razmisliti jer nemojte zaboraviti. Dječja soba je prostor u domu koji se najbrže transformira i treba rasti s vašim djetetom. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.